Bok ljudi, pozdrav svima, dobrodošli u još jedan live, Facebook live, jedan od mnogih. Sad smo tu fino u prirodi malo, da se poprirodimo. Tamo čujem tucka nekog u daljini. Evo ovako, ovo je znači, tema za danas jest ego i samopercepcija. Znači kako mi percipiramo sami sebe, nisam siguran ni da li je to riječ, samopercepcija. Možda sam je izmislio, a dobro, nema veze, nije. Nije ilegalno izmišljati neke riječi, tako da može to svatko. Ego i samopercepcija. Malo prije sam snimio video koji ću staviti sad uskoro na YouTube. Kako je naša, kako mi percipiramo sami sebe, da je to krivo, odnosno odgovorno za ono što nam se događa u našem životu. Znači, ako želimo promijeniti događaje u našem životu, moramo promijeniti kako mislimo o sebi samima. E sad, ovo je drugi dio. Ovo je nastavak tog videa. Samo baš nešto da probam. Pa evo ga, imam svjetlost ovdje. Ok, dobro. Pitanje je da li će nama ego dozvoliti da mi promijenimo mišljenje o samome sebi. Pitanje je da li ćemo mi dozvoliti našem vlastitom egu da on nama ne dozvoli da mi promijenimo mišljenje o samima sebi. Mi se držimo za ono, za ono što znamo, ono što nam je poznato, ono što smo prošli, ono što smo iskusili. Ali ne samo to. Ali ne samo to, ako nazovete odmah. Ali ne samo to, nego se držimo i za misli koje smo pomislili puno puta. Ako smo pomislili o sebi, nisam dovoljno dobar. Ne valjam. Ne vrijedim. Ne zaslužujem. Ja sam kriv za nešto. Ja žalim za nečim. Ako smo puno puta, koje god misli da ste i pozitivne također, ja sam uspješan, ja sam sretan, ja sam radosna osoba, znači koje god misli ste puno puta pomislili za sebe, to se pretvara u našu naviku. Ego voli vidjeti, promatrati obrasce koje, znači ono što se stvara puno puta, ono, te navike, i on to ovako sve čuva i drži i kaže to sam ja. Znači, ako sam puno puta za sebe pomislio da sam za nešto kriv i da sam neuspješan, to sam ja. A ako sam isto tako rekao, ja sam zahvalan i sretan zbog onoga što imam u životu puno puta, isto, to sam ja. E sad, nije problem s ovim pozitivnim stvarima, nego za ove druge stvari. Kako su nas percipirali kad smo bili dijete? Prema tome smo mi sami sebe krenuli percipirati kasnije. Ako dok smo bili dijete smo se osjećali nevoljeno, da nismo dovoljno dobri, da nam uvijek nešto nedostaje i to smo iz odnosa s drugima primijetili i tako smo se osjećali, mi ćemo to kasnije sami sebi. Ako nam je majka, otac ili neko drugi govori, kako si to, nisi dovoljno dobro napravio, loše si napravio, ne znaš, kako ne možeš, kako si glup, onda ćemo mi to isto preslikati u svoj odnos sami sa sobom kasnije u budućnosti, odnosno sada, u sadašnjem trenutku. Onda ćemo mi sebi govoriti, gle kako si ovo, nisam ovo dobro napravio, joj Leo, baš si glup, kak si to loše, ništa ne znaš, ništa ti ne ide u životu, ništa ne možeš. Znači, to je one misli koje ćete imati ako niste svjesno radili na tome da to promijenite. Tako da je poanta da se odvojimo od toga što su nam drugi govorili, kako smo doživjeli odnos drugih sa nama samima, da se odvojimo od toga i da mi kreiramo sami odnos sa sobom. Da mi kreiramo ono što želimo doživjeti, iskusiti, imati u svojem životu. Kažem ego u naslovu zato jer ćete osjetiti nelagodu. To dolazi iz ega. Osjetit ćete nelagodu kad se krenete mijenjati, kad izlazite iz zone komfora. Ljudi obično tu stanu. Većina ljudi tu stane. Ne sviđa mi se ovo, nemam dobar osjećaj. Ne razumiju da je nelagoda normalna reakcija od našeg ega. Kada mi svjesno pokrenemo neku promjenu, kada želimo nešto drugačije u našem životu, za razliku od onoga na što se ego naviknuo, normalno da dolazi ta nelagoda. I okej, možda ćemo malo stati, možda ćemo malo promatrati taj osjećaj nelagode, ali bitno je da idemo dalje i da prođemo kroz to. Bitno je da to pobjedimo. Kada uspijemo pobjediti taj osjećaj nelagode, taj neki kao čudan osjećaj izlaska iz zone komfora, onda stvarno uistinu možemo sve. Nemojte nikad dozvoliti svojem egu da vas zaustavi.
vaš ego će pokušati da stani, nije sigurno, to je nešto novo, to znači da nije sigurno. Ego je uvjeren da ako je nešto novo, da je to nesigurno i da je to opasno. Zamislite vi to uvjerenje, kako ograničavajuće uvjerenje. To neki ljudi, to je novo, to nije sigurno, to je novo, to je opasno. Zašto bi sve što je novo bilo nesigurno i opasno? Čisto logično, zato što sve što je staro, što smo proživjeli i prošli već puno puta, jest provjereno, to je sigurno. Aha, idem sad ovim putem, tu se šećem. Puno puta sam išao ovim putem, taj put je siguran. E da Bože da skrenem sad nekim drugim putem ovdje, jer ko zna šta me tamo čeka. Ali ovaj put kojim idem, već sam ga prošao puno puta, zapravo želim drugačiji put. Tako smo mi u konfliktu sami sa sobom. Imamo nešto što je ustaljeno u nama, i na što smo naviknuti, ali ne želimo to više. Možda je ustaljeno da nemamo dovoljno novaca, da se moramo stalno boriti za svoje pravo, za ono što želimo. Možda je ustaljeno da smo uvijek odbijeni, odbačeni od drugih, neshvaćeni od drugih. I to je onda pod... To se podrazumijeva onda za našu podsvijest da je to sigurno. A dobro, okej. Okay. Ali vrijeme je da utabamo nove staze i puteve, jer ono što nas je služilo do sad, to nas više ne može dalje služiti. Ne treba nas više služiti. U ovom videu bih htio reći da prihvatite i prigrlite osjećaj nelagode. Te neke rečenice iz ega koje bi mogla... A šta ti misliš tko si ti? Ti sad hoćeš nešto drugačije, ma nemoj kao. Šta ćeš ti? Ma pusti, ma bježi, ma joj daj, ma nemoj. Zašto ti misliš da ti možeš to? Šta ti misliš da si ti bolji od druge, da si ti posebniji? To će nam doći, to je samo percepcija, tako mi percipiramo sebe. A zašto bi... A joj, a kaj sam si ja omislio? Ma neću, ma daj. A zašto bi se baš meni to dogodilo? Ma neće meni, ma... To je normalno. To je normalno. To je naš ego, drži se za slamku. Onog starog, ono što je bilo prije. I on se drži i ne pušta. Mi možemo doći do našeg ega i zagrliti ga i reći u redu je. Sigurno je sada, za tebe, da pustiš. U redu je, možeš pustiti. U redu je, otpusti. Nema više potrebe da držiš to što si držao do sada. Nije potrebno, nema potrebe. Tako da želim svima sreću s time, da uspiju u tome. Ako nekome treba pomoć, javite se za tretmane teta isciljivanja. Imam ovaj tjedan posebnu promotivnu ponudu, 3+2 gratis. Ako uzmete 3 teta tretmana, dobijete još 2 gratis. I također u subotu 11.11. radim jedan poseban događaj. U 11 sati 11 minuta prije podne. Informacije o tome ću staviti na svoj Facebook. Tako da, u redu je da se osjećate zablokirano, da stanete, da ne znate, da se osjećate čudno dok se želite promijeniti, to je sve normalno, to je sve u redu. Promatrajte te osjećaje i te senzacije, prihvatite ih i onda ih otpustite i onda krenimo dalje. Idemo dalje dok ne dođem do svog cilja, do novog promijenjenog ja. Jer s ovim starim ja sam završio. Hvala puno starom Leu što je bio ovdje. Što mi je sve dao. Starom identitetu. Vrijeme je da on ode. Vrijeme je da dođe novo ja. Hvala svima i vidimo se. Pozdrav!